Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Zagrebački prsten. I danas putujemo Zagrebačkom županijom i donosimo pregled najznačajnijih događanja. Ostanite s nama. U Parku domovinske zahvalnosti proslavljen je Dan branitelja grada Samobora. Njime se obilježava godišnjica mobilizacije 151. Samoborske brigade Hrvatske vojske. Kako bi se odala počast i trajna zahvala za 7500 branitelja s područja Samobora i Svete Nedelje, koji su svoje živote, zdravlje i mladost dali za slobodnu i neovisnu Hrvatsku, proslavljen je Dan branitelja grada Samobora. Svjedoci smo činjenice da svaka naša teritorijalna cjelina, od općina, županija do države, ima svoj Dan branitelja i to je uvijek povezano uz neki konkretan događaj koji se zbio na tom prostoru. Tako je i ovaj naš Dan branitelja grada Samobora povezan uz dan kada je mobilizirana 151. Samoborska brigada i kada je iza nas Samoborce krenuo rat. Doduše, neki su krenuli i prije svega MUP. Bili su akteri ratnih događanja i znatno prije mobilizacije brigade. No za Samobor i današnji grad Svetu Nedelju dan mobilizacije 151. brigade je jedan od dva najznačajnija datuma iz Domovinskog rata i kao takav se punim pravom treba obilježavati i kad se tome doda i činjenica da je upravo 151. brigada svojim djelovanjem postala jedna od najcjenjenijih postrojbi iz Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj. Onda je odluka grada Samobora da baš 18. rujan bude naš dan branitelja potpuno pogođena i ispravna. Iznimno sam ponosna što vas danas mogu pozdraviti u ime grada Samobora te iskazati istinsku i trajnu zahvalu našim sugrađanima koji su život dali za slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Danas stojimo ovdje zajedno kako bismo obilježili Dan branitelja grada Samobora i 33. obljetnicu mobilizacije 151. Samoborske brigade Hrvatske vojske. S ponosom i dubokim poštovanjem prema svima koji su u najtežim trenucima naše povijesti stali u obranu našeg Samobora i naše domovine. Ovo je dan kada se prisjećamo onih koji su svoje živote utkali u temelj slobodne i neovisne Hrvatske. Onih koji su žrtvovali svoje zdravlje, mladost, snove, kako bismo mi danas mogli živjeti u miru. Izaslanik predsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja Dinko Tandara naglasio je kako Ministarstvo hrvatskih branitelja, iako sa zakašnjenjem, naglasak stavlja na brigu o zdravlju braniteljske populacije. Morate znati da je Ministarstvo hrvatskih branitelja u ovih zadnjih 8 godina izgradilo veteranske centre, Dom hrvatskih branitelja, pokrenulo sistematske preglede. Ti preventivni sistematski pregledi trebali su možda krenuti još prije. Medicinska rehabilitacija, kreće se u izgradnju braniteljskih centara za dugotrajni smještaj, sve ono što nam je potrebno, sve smo stariji i normalno da država treba brinuti o ljudima. U ime predsjednika Republike Hrvatske okupljenima se obratio njegov posebni savjetnik za veterane Domovinskog rata, umirovljeni general pukovnik Marijan Marejković. U ime predsjednika Republike Hrvatske i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske gospodina Zorana Milanovića iskazujem poštovanje i zahvalnost svim braniteljima, a posebice našim palim vitezovima i njihovim obiteljima kojima dugujemo vječnu zahvalnost i prisežemo čuvati istinu čistom, a sjećene na njih uvijek živim, jer dotle će i oni živjeti. Kao izaslanik Hrvatskog sabora, u Samobor je iz susjednog grada sa suprotne obale Save stigao gradonačelnik Zaprešića Željko Turk. Iz govora koji su prije mene bili jasno i puno toga rečeno, kao osoba koja vodi jedan grad koji je nas u Saboru, zaista možemo reći da sa ponosom, sa dignitetom se sjećamo vremena u kojem se stvarala Hrvatska država, u kojem je 62 ljudi dalo ono najviše što ima. Svoj život, za svoju domovinu, za slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Zato
u vremenima koje su danas i u vremenima koje slijedi. Na svima nama je, kako u lokalnoj upravi, kako na vladi i na ministarstvima, a upravi izaslanik premijera rekao ono što vlada radi, a isto tako i na tijelima Hrvatskog sabora da kroz donošenje hrvatskih zakona da svakako i dignitet i uvažavanje vama koji ste stvarali ovu Hrvatsku. Kako bi se sjećanje i vrijednosti Domovinskog rata prenosili na najmlađe, brine se udruga 151. Samoborske brigade kroz edukaciju školske djece. Koju provodimo sada, evo ove godine i 9. puta, vodimo u školu prirodu na trokut od 900 do 1000 djece, a imamo isto i proljetni ciklus edukacije u ovom našem prelijepom bunkeru. Tako da pokušavamo prenijeti na mlade ono što su naši branitelji proživjeli i dali za ovu državu, da bi i njima i nama svima bilo ljepše. Pokušavamo oživjeti ove naše spomenike, jer oni spomenici nisu samo kamen, oni su tek živi kad neko o njima priča, kad ih neko posjećuje, kad ih vidi i tako dalje. Svečano obilježavanje započelo izvođenjem himne koju je otpjevala Samoborka Renata Sabljak. Uslijedila je minuta šutnje kojom je odana počast onima koji su svoje živote dali za neovisnu Hrvatsku. 62 poginula branitelja ostali su trajan podsjetnik na najveću žrtvu u borbi za slobodnu domovinu. Položen je kamen temeljac za dogradnju dječjeg vrtića Slavuj u svetonedeljskom naselju Strmec. Time je i službeno započeo projekt dogradnje vrtića kojim će se proširiti njegov kapacitet za još 4 skupine. U Svetoj nedelji održana je svečanost polaganja kamena temeljca za dogradnju objekta dječjeg vrtića Slavuj u Strmcu. Ovom dogradnjom osigurat će se dodatni smještaj za nešto više od 50 djece. Pa evo, kao što smo u principu mogli posvjedočiti, znači ovdje tu u Strmcu gradi se još jedan novi objekt vrtića, točnije za nove odgojne skupine i skoro 60 djece će ovdje tu naći svoje, mogu reći, mjesto pod suncem, točnije mjesto u vrtiću. Ovaj projekt je vrijedan preko 2,3 milijuna eura, ja mislim da je jedan od najbitnijih, pogotovo u ovom mandatu, ali ne samo u ovome, nego bih rekao i u proteklom ciklusu naših izdvajanja za razvoj predškolstva i školstva općenito unutar Svete nedelje. Škole su nam modernizirane, još fali naravno sadržaja, što sportskih, što i drugih. No što se tiče vrtića, evo tu idemo uredno prema naprijed. Svi su praktički obnovljeni i sada se grade novi, tako da sa ovim tu objektom, kad bude gotov, nadam se evo kroz narednih nekoliko mjeseci, s obzirom da se radi o montažnoj građevini, ja vjerujem da ćemo jako puno pomoći našim roditeljima koji će ipak imati objekt bliže svom domu, tu mislim na sve roditelje unutar Svete nedelje, a osim toga sa tim objektom ćemo napraviti više objekata nego što je do sada uopće napravljeno do sada prije nego što smo preuzeli čelo grada. Naravno da nam puno znači, još više znači našim korisnicima koji jedva čekaju da upišu djecu koje su ostale na listi čekanja. Pa evo, sad imamo blizu 500-tinjak, znači sa povećanjem skupina koje se otvaraju i u objektu Rakitjevi i koje će se otvoriti ovdje u Strmcu. Računamo još najmanje 200 upisane djece, što bi donekle moglo zadovoljiti naše potrebe, ali nadamo se da ćemo se i dalje širiti na nekim drugim lokacijama našeg grada. I dok je u samom vrtiću osigurana razina nadstandarda, ovom dogradnjom prvenstveno će se riješiti problem smještaja djece jasličkog uzrasta. Pa evo da se pohvalim, znači naša ustanova već odavno ima neke standarde koje nemaju druge ustanove, tako imamo i trećeg odgojitelja u skupinama, a isto tako svi ostali materijalni standardi su zadovoljeni. U principu onaj problem koji smo imali do sada najviše bio vezan baš za jaslice. To zna varirati od godine do godine, tako da ne bih sad čak niti previše ulazio tu u detaljnu problematiku, no vjerujem da ćemo sa dva nova objekta uvelike pomoći roditeljima i naravno proširiti kapacitete maksimalno koliko god možemo na nekoliko lokacija. Kako ističe tehnički direktor tvrtke izvođača, posebno izazovno bit će izvoditi radove tako da ne smetaju provedbi vrtićkih programa. Dakle, planiramo sve te radove obaviti sa što manje u biti ometanja postojećeg rada vrtića.
Dakle, kao firma imamo velikog iskustva i sa dogradnjama i sa izgradnjom novih što vrtičkih, što školskih kapaciteta. Tako da planiramo i ovaj objekt kao i sve do sada završiti u vrlo kratkom vremenskom roku, dakle između 5 i 8 mjeseci, koliko nam se kreće i prosjek. Ono što je bitno naglasiti za ovaj objekt da se radi o drvenoj montažnoj gradnji, time i grad Sveta Nedelja prati sve europske trendove koji i promiču i dodatno boduju ovakav vid gradnje za buduće projekte. A sukladno sve većem doseljavanju ljudi na područje Svete Nedelje, grad je najavio i daljnja slična ulaganja. Znači, ovaj tu dio je 2,3 milijuna eura, tako da u principu bit će još tih ulaganja. Nama će vjerojatno u budućnosti faliti još vrtića s obzirom evo na pozitivnu demografsku sliku i naravno na broj ljudi koji sve više i više traže parcele unutar Svete Nedelje i sve više izabiru u Svetu Nedelju kao svoj dom. Tako da će vjerojatno biti još ovakvih investicija. Projekt uključuje izgradnju polivalentne dvorane koja će biti na raspolaganju u cjelokupnom objektu, te dodatne prostorije za tehničko osoblje, čime će se značajno unaprijediti uvjeti rada unutar vrtića. Općina Rugvica svoj dan proslavila je svečanom sjednicom općinskog vijeća. Na sjednici su dodijeljene nagrade i priznanja, a pozornost se obratila i na važne provedene i aktualne projekte u općini. Svečanom sjednicom 10. rujna općina Rugvica proslavila je Dan općine. Načelnik općine Mato Čičak istaknuo je projekte u koje ulaže i koje provodi Rugvica. Mi od 2015. godine, što smo si dali za zadatak, a to je bilo da ulažemo u djecu i mlade, i mogu reći da smo uspjeli. Posebno sam ponosan na otvaranje ovih novih prostorija dječjeg vrtića, gdje smo u vrlo kratkom roku od osnivanja dječjeg vrtića 2021. uspjeli smjestiti u naš dječji vrtić 320 djece. Mislim, to je strašno. Kad bi se ovi neki veliki, veliki gradovi na nas ugledali, mislim da bi bilo sve puno ljepše i kvalitetnije. Ono što me posebno veseli je to da preko MPO-a i zahvaljujući našem premijeru Andreju Plenkoviću, u Rugvici će se uskoro početi graditi i nova škola, gdje ćemo svoj djeci omogućiti zajedno s vladom, našom županijom, da djeca idu u jednosmjensku nastavu. Mislim da je to vrlo, vrlo važno za sve naše stanovnike i mi ćemo stvarno u tom smjeru i nastaviti. Ta škola nam je stvarno jedan veliki prioritet. I došli smo do jedne faze da stvarno imamo sve objekte, sve škole imaju dvorane, sve škole su dobro opremljene. I onda je došla ta jedna promjena i došlo je to da su upravo potezima vlade, upravo zbog našeg premijera koji je u Europi to uspio izlobirati, eto i sad je Rugvica to pokazala, mi ćemo moći jednim ubrzanim tempom doći do toga da će u Zagrebačkoj županiji se moći uvesti jednosmjenska nastava. Tu je i izgradnja vatrogasnog centra u vrijednosti 2,4 milijuna eura. Počeli su i radovi na imunološkom centru u vrijednosti od preko 140 milijuna eura. Protekle godine izgrađeni su i mnogi nogostupi. Izgradili smo ove godine preko 2 milijuna eura nogostupe kako bi podigli sigurnost svih naših stanovnika. Naša općina je površinski jako velika i teško je riješiti sve te nogostupe, jer bi tu trebali deseci milijuna eura da bi se uložili kako bi sve pokrili s nogostupima, ali evo mi se maksimalno trudimo. U našoj zoni izgradili smo dvije prometnice, preko 2 milijuna eura koje su sad u završnoj fazi. Puno smo ulagali u društvene i vatrogasne domove. Stvarno pokušavamo Rugvicu učiniti boljim i kvalitetnijim mjestom. I ono što me isto tako posebno veseli, da je prije ljeta došao ovdje i premijer sa direktorom Hrvatskih voda i da smo obišli nasip i da su osigurana sredstva u vrijednosti od 10 milijuna eura, možda jedne od najbitnijih investicija za našu općinu Rugvica, a to je rekonstrukcija nasipa. Izaslanica predsjednika vlade i ministrica okoliša i zelene tranzicije Marija Vučković istaknula je napredak u vodno-komunalnoj infrastrukturi na području općine. Dakle,
tu je projekt odvodnje na potezu od Rugvice, projekt pročišćavanja otpadnih voda, dakle odnosi se na područje javne odvodnje na potezu od Rugvice do Dugog Sela. Riječ je o vrlo vrijednom projektu, vrijednom gotovo 40 milijuna eura sa bespovratnom potporom od za sada 21 milijun eura. Također ću spomenuti da se nije zanemario ni drugi segment poslovanja Hrvatskih voda koji se odnosi na dostupnost pitke i čiste vode, na sustav vodoopskrbe i odvodnje, te je u tijeku izvedba projekta koji će doprinijeti takvim ciljevima na području općine Rugvica vrijedan otprilike 17 milijuna eura, možda sada i nešto više. U sklopu obilježavanja dana općine dodijeljene su priznanja i nagrade. Proglašeni su najbolji učenici i studenti. Nagrađeni su rukometaši rukometnog kluba Rugvica te novinar Borivoj Zimonja. Kut Posavka dobio je nagradu za 50 godina postojanja sa svojom predsjednicom Valentinom Đuranec. Udruga hrvatskih invalida i branitelja Domovinskog rata općine Rugvica primila je nagradu za predan angažman i solidarno djelovanje. Priznanje za životno djelo pripalo je Stanku Đujiću. Drugu godinu za redom Udruga Nezavisni dragovoljci Hrvatske Zagrebačke županije i njihova podružnica iz Velike Gorice organizirali su braniteljski šaranski kup. Na jezeru Ježevo, kojim gospodari športsko-ribolovna udruga Odra Velika Gorica, okupilo se 10 ekipa. Kiša i vremenske neprilike nisu spriječile braniteljske udruge da se nakon premijernog izdanja prošle godine ponovno okupe na jezeru Ježevo u Novom Čiču. Znači, danas održavamo drugi braniteljski šaranski kup u spomen na poginule hrvatske branitelje. Što ste rekli sami, vrijeme nije najbolje, ali 1991. godine nismo razmišljali kako je vrijeme kad smo išli u Domovinski rat. Ovo je braniteljski kup, znači branitelji su tu kak su bili onda, tak su i danas. I okupili su se 10 ekipa, imamo iz branitelja iz cijele Hrvatske, tako da mislim da će biti sve u redu. Ovo je trodnevni šaranski kup, znači tak da ćemo imati vremena i za druženje i za ribolov, što je poanta ove priče. Bavljenje ribolovom pokazalo se idealnim za sve stariju braniteljsku populaciju koja zbog zdravstvenog stanja i godina više nije u mogućnosti baviti se nekim zahtjevnijim fizičkim sportom. Za branitelje je u biti najvažnija resocijalizacija. A resocijalizaciju postižemo kroz športske aktivnosti, pošto smo u tim našim godinama gdje ne možemo igrati nogomet i tak nekakve druge stvari. Ribičija se pokazala kao jako dobar program resocijalizacije i aktivnosti hrvatskih branitelja. Jer poanta je priče, zbog godina, zbog starosti, moramo se i družiti, više aktivnosti u prirodi da bi mogli funkcionirati još koliko imamo života. Mi kontinuirano idemo na šaranske kupove. Znači, imamo ekipe naše udruge koja ide po svim šaranskim kupovima koje organiziraju hrvatski branitelji. Znači, u cijeloj Hrvatskoj, evo, i nakon ovoga idemo mi na jedan šaranski kup i to je u biti poanta te resocijalizacije i druženja hrvatskih branitelja. Domaćin ovog događanja bila je športsko-ribolovna udruga Odra Velika Gorica, koja se brine o 600 hektara vodozaštitnog područja, a između ostalog gospodari jezerom Ježevo koje obiluje ribom. Ovdje ima stvarno kvalitetne ribe. Još jednom se zahvaljujem športsko-ribolovnom društvu Odra, koji je zajedno s nama organizator toga, koji nam izuzetno pomaže u cijeloj toj organizaciji i oni su kao domaćini. Ima kvalitetne ribe, puno ribe ima. Poštujemo sve propozicije koje je bitno i ja mislim da će ulov biti kao i prošle godine zadovoljavajući bez obzira na vremenske uvjete. Evo, mi dajemo normalno nagrade za najuspješnije, ali dajemo i nagradu ko ulovi najmanju ribu. Tako da i to je onaj jedan zgodni detalj, jer jednostavno nije bit samo osvajati medalje, nek to druženje, ali u tom druženju da ima nešto izgodno. Natjecanje je otvorio zamjenik župana Zagrebačke županije Ervin Kolarec, nakon čega su se izaslanici ekipa i organizatora uputili kod spomenika Golubica, gdje su položili vijence i zapalili svijeće poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu. Dario Zurovec bio je domaćin predstavnicima gimnastičkih klubova Zaprešić i Samobor, te početkom srpnja osnovanog gimnastičkog kluba Mladosti Svete Nedelje. Klubovi su to koji od sad čine Gimnastički savez Zagrebačke županije.
Za osnivanje saveza potrebno je imati tri kluba. Okolnosti su bile takve da Gimnastički savez Zagrebačke županije nije postojao, pa je bila pokrenuta inicijativa da se isti osnuje. Da s vremenom ostvarimo i nekakva prava u vidu unapređenja toga sporta kroz opremu i stručni kadar. I na tome se intenzivno radi, što je prepoznalo i Ministarstvo turizma i sporta, jer su već evo treću godinu za redom raspisuju natječaj koji baš daje jedan značajan suport u vidu financiranja stručnog kadra, dakle trenera kineziologa i naravno dodatno opreme koja je za ovaj sport iznimno važna, jer gimnastiku je nije moguće kao neke druge sportove u holu škole raditi, nego tu stvarno ima jedna ozbiljna oprema, znate i sami koliko je teška gimnastička greda, koliko su one jame, odnosno mi to smo zvali rupa ili jama sa spužvama, znači to sve iziskuje nekakve financije i učvršćenja. Tako da evo, ovo je jedan sport koji je zbilja ozbiljan, olimpijski sport, znači nije nekakav sport iz neolimpijskog programa. Tako da evo, i drago mi je da Dario, koji inače podupire većinu sportova, podupire i razvoj gimnastike. Prošlog vikenda sam bio u Sloveniji, jednom manjem gradu, ili kako oni kažu u općini, koja ima milijun sportova. Znači na 12.000 stanovnika vi imate doslovce, ok, malo su drugčija oni zemlja, ali od skijanja, od klizanja, od hokeja na travi, znači to je jedna cijela plejada sportova i te jedne sportske škole i realno ako želimo pratiti jedan trak Slovenije, Slovenija je napravila jedan ogroman iskorak, pogotovo kada gledamo njihov, evo sad kada gledamo njihove reprezentacije poput odbojke, mislim da su odbojkaši, europski prvaci, imaju vrhunsku košarku, znači koja nama lagano evo nekakvom bila opadanju. Trebamo gledati bolje primjere od sebe, a isto tako podupirati bilo koji sport koji god može probuditi tu bazu. Predsjednik Gimnastičkog saveza Zagrebačke županije, predsjednik je Gimnastičkog kluba Zaprešić. Naravno da sam jedan od ljudi koji je veoma sretan što se nešto ovakvo događa u našoj županiji. Gimnastika u Zaprešiću evo krenula je prije 4 godine i napravili smo jednu odličnu priču. Jedan veliki klub i u samim početcima imali smo probleme glede nabavke opreme i nekakvog tog stručnog kadra. Ideja ovog saveza je, evo kao što je kolega Nikola rekao, ojačati samu gimnastiku u županiji i kroz županiju, kroz nekakve druge načine financiranja, doći do nekakvih sredstva, pomoć klubovima, evo svaki klub u našoj županiji nas troje sigurno imamo nekakve poteškoće i probleme. Mi međusobno najbolje znamo koji su to i nadamo se da ćemo kroz nekakva druga sredstva, ne znam, nekakve možda europske projekte i slične stvari doći do nekakvih sredstva i ojačati i razvijati gimnastiku u našoj županiji. Gimnastički savez Zagrebačke županije čine dakle gimnastički klubovi Mladost iz Svete Nedelje, Zaprešić i Samobor. Njihovi je beneficiji ulaskom u savez, među ostalim postanje članom Hrvatskog gimnastičkog saveza kako bi mogli doći do pomoći u financiranju opreme, školovanja ili stručnog kadra. Došli smo do kraja još jednog Zagrebačkog prstena. Do iduće emisije ostanite uz program Televizije Zapad. Doviđenja.